Ovo vidite je Hannibal i brod na kojem možete vidjeti tour. Ovdje je rađen Mark Twain i ovdje su nastali Huckleberry Finn i sve ono što smo čitali Buzzlea i Huckleberry Fina i svi ostali. Dakle, danas je 2. juli i Mark Twain Riverboat. I to je to. Samo Raja već slavi. Počelo su sa feštom. Biće još videa.